i entuzijazmu, pa postavljamo jasna pravila i dosljedno ih provodimo na zadovoljstvo svih nas, a posebno roditelja. Škola je opremila svoj prostor skupim, sofisticiranim nastavnim sredstvima i pomagalima, kojima se učenici i nastavnici koriste u savladavanju zahtjevnog gradiva struke. Ovaj uspjeh daje nam za pravo razvijati i promicati Hrvatsku kao međunarodni centar izvrsnosti za školovanje pomoraca, a što je jedna od mjera Vlade Republike Hrvatske, te važeće strategije pomorskog razvitka i integralne pomorske politike. Pomoćniče ministra, predsjedniče županijske skupštine, ravnatelju, pročelnice, štovani profesorice, profesori, učenice, učenici, štovane dame i gospodo, evo, čast i zadovoljstvo biti na čelu grada, grada koji je upravo domaćin ovakve manifestacije koja se može pohvaliti poviješću dugom 170 godina i najstarijom pomorskom školom u ovom dijelu Sredozemlja. Ravnatelj je spomenuo revolucionarnu 1848. godinu. Evo, ovdje na ulazu vas je dočekala naša Bakarska gradska straža. Dok je on to govorio, sjetio sam se osnivanja ponovnog te naše gradske straže i povijesnih činjenica kada je ta ista Bakarska gradska straža sa pukovnijom Bana Jelačića pripojila grad Rijeka u matici zemlje. U to vrijeme Bakar je bio najveći grad u Republici Hrvatskoj, čak veći od Zagreba i Rijeke i glavna luka. Iako nismo osnivači niti osnovnih, niti pomorske škole ovdje u Bakru, već je to Primorsko-goranska županija, činjenica da itekako vodimo brigu o tome je preko 30 miliona kuna novaca gradskog proračuna koje smo uložili u škole. Samo pomorsku školu ovdje u Bakru preko 5 miliona i pol. I novac nije toliko bitan koliko je bitno to što iz ovih naših škola izlaze generacije mladih ljudi, generacije koje ime ovoga grada, Primorsko-goranske županije i naše predivne domovine pronose diljem svijeta. Veliko hvala svima, profesorima, profesoricama, svima onima koji su nekad predavali u ovoj školi. Vidim tu i kapetana Fužinca i predstavnika kapetanije. Vidim brojne pomorce ovdje među vama. Veliko, veliko vam hvala na imenu našega grada koje pronosite diljem svijeta i mogu vam reći da ste naš ponos i da ćete našu podršku imati dalje. I neka ovih 170 godina ostane zabilježeno upravo na taj način ponosno i slavljenički. Hvala vam, iskrene čestitke. Tu ćeš mavik samo za mene.
dame i gospodo, poštovani ravnatelju i nastavnici, dragi učenici i ostali gosti. Sve vas srdačno pozdravljam u svoje osobno ime, te u ime ministra mora, prometa i infrastrukture, gospodina Olega Butkovića. Iznimno mi je zadovoljstvo biti danas ovdje sa vama i slaviti 170. obljetnicu osnutka Pomorske škole Bakar, najstarije strukovne škole u Republici Hrvatskoj. Republika Hrvatska je tradicionalno pomorska zemlja koja je prije svega poznata po kvalificiranim pomorcima. Može se reći da su pomorci hrvatski pomorski brend cijenjen i tražen na svjetskom tržištu, te time predstavljaju jedan od najboljih hrvatskih izvoznih proizvoda. Danas Republika Hrvatska ima ukupno preko 22.000 pomoraca, što u odnosu na ukupan broj stanovnika nije nikakav zanemariv broj. Od ukupnog broja pomoraca, čak 15.500 plovi u međunarodnoj plovidbi na brodovima hrvatske i strane državne pripadnosti. Upravo iz tog razloga Republika Hrvatska ima ulogu osigurati vrhunsko obrazovan te socijalno i zdravstveni zbrinuti pomorski kadar koji može odgovarati zahtjevima suvremenog brodarstva i zaštiti ljudskih života na moru. Važnu ulogu u ostvarivanju i promicanju ciljeva Ministarstva mora, prometa i infrastrukture svakako ima i Pomorska škola Bakar. U prvom redu istaknuo bih najstariji projekt stipendiranja redovitih učenika koji se školuju za pomorska zanimanja, koji je pokrenut još 2006. godine. U dosadašnjem razdoblju Ministarstvo mora, prometa i infrastrukture je stipendiralo sveukupno 1341 stipendista, od čega 971 učenika pomorskih škola i 370 studenata pomorskih fakulteta. U ostvarivanju tih ciljeva 2018. godine pokrenut je projekt za dodjelu bespovratnih sredstava za održavanje školskih brodova i opremanje obveznom opremom u skladu s odredbama STC konvencije. Prepoznavajući važnost i značaj djelovanja Pomorske škole Bakar, u 2018. godine ministarstvo je odobrilo sufinanciranje u iznosu od 540.000 kuna, a u 2019. 1.060.000 kuna, pri čemu je najveći iznos odobren za potrebe popravka i održavanje najstarijeg nam školskog broda Vile Velebita 2. U tom smislu pozivamo ravnatelje Pomorske škole Bakar, kapetana Gordana Papeža i djelatnike škole na nastavak partnerskog odnosa u ostvarivanju zajedničkog nam cilja, to jest razvoju i provedbi mjera koje rezultiraju pozitivnim učincima na status i osposobljenost naših dragih učenika, a koji će dalje time nastaviti biti naš glavni promotor ovog vida gospodarstva u svijetu. Hvala vam. Izuzetno mi je drago da vas mogu pozdraviti u ime Primorsko-goranske županije, našeg župana Zlatka Komadine, ali ovdje prisutnih naših pročelnica, Edite Stilin, koja je pročelnica odjela za školstvo, ali i gospođe Nade Milošević, koja je resorno nadležna za pomorstvo, promet i veze. Dakle, zadovoljstvo mi je još jedanput ovdje boraviti i čestitati našoj srednjoj školi novih 170 godina. Našu županiju odlikuje duga tradicija pomorstva, regija smo koja od uvijek živi od mora i na moru, a velike zasluge za održavanje i razvoj naše pomorske tradicije nosite upravo vi. U tako dugo vremenskom razdoblju u ovoj školi odgojene brojne generacije pomoraca koji su gradili i razvijali naše pomorsko gospodarstvo i bili glavna kadrovska baza ne samo za naše, već i za brodare diljem svijeta. Ta tradicija vama, današnjoj generaciji učenika, čast je, ali i obaveza da održite stečeni ugled vrsnih pomoraca, pomorskog i lučkog kadra koji su vaši prethodnici gradili svih tih desetljeća i godina. Zasluga je to i svih generacija nastavnika i profesora ove škole. Ponosni smo osnivač ove srednjoškolske ustanove i kontinuirano ulažemo u održavanje i opremanje školske zgrade
kao jedinog školskog broda na Jadranskoj obali Vile Velebita koju smo vidjeli i na prikazanom filmu. Sufinancirali smo i realizaciju kapitalnih projekata izgradnje školske sportske dvorane, a ukupno smo kroz zadnje desetljeće uložili oko 36 milijuna kuna, odnosno od kad smo osnivači ove srednje škole. Koristimo ovu priliku da svima još jednom čestitam ovu izuzetnu obljetnicu i zahvalim što ste odgojili generacije odličnih pomoraca, sposobnih upravljati i brodovima najnovijih generacija i kreirati suvremene trendove u transportu te i razvoju u upravljanju lučkim sustavima. I svima želim mirno more. Zahvaljujem i pozivam ravnatelja Papeša da mu uručimo jedan prigodni poklon. Evo, izvolite. Kapitana.